mladi svi. I niko nikad saznati neće da si u pismi ti. I samo ti, jedino ti. Zahvaljujem i pozdravljam sve proizvođače mladoga vina koji sudjeluju ovih cijeli niz godina sa nama, koji izlažu, promoviraju i nude vama na degustaciju, a poslije vjerujem i na kupnju, prvo svoje mlado vino, jer to je i njihov prvi dohodak iz njihovih vinograda. Izvolite, gradonačelniče. Hvala Joži, našem biskupu. Hvala vama koji ste došli. Ja dolazim ispred Šestinske crkve, ispred DVD-a, gdje naši zetovci, sindikat Zeta organizira 15. kestenijadu pod Slemenom gore.